Zbog velikog pada prihoda i činjenice da se u gradski proračun slijeva značajno manje novca, pred gradskim vijećnicima našao se još jedan rebalans. Vijećnici HNS-a bila je sporna stavka vezana za plaće zaposlenih, a predložila je da se vidi trošak za zaposlene po radnim mjestima i upravnim odjelima grada. Ono iz ovoga što možemo zaključiti je to da je 2017. godine pa do kraja 2019. godine porast rashoda za zaposlene bez materijalnih troškova bio gotovo 19,5 miliona kuna. Velika se rasprava pokrenula i na temu zaduživanja. Naime, u planu je kratkoročni kredit u iznosu od 40 milijuna kuna i dugoročni od 79 milijuna. U vremenima kada je u ekonomskom smislu vladalo jedno blagostanje, ova gradska uprava se zadužila za projekte za ravno 170 milijuna kuna. To znači da mi tada nismo bili u stanju zaraditi novce koje planiramo potrošiti. Osobno i u ime Sveče grad mi smo protiv ovolikog zaduživanja kojima se realiziraju projekti koji su zapravo dio HDZ-ovoga predizbornog programa. Oni su zapravo pred nama i pred građanima uvijek lukavo predstavljani kao da su to projekti grada Dubrovnika. Zaduženje od 80 milijuna kuna uz postojeća zaduženja dovešće nas do 290 milijuna kuna zaduženja u ove tri godine vašeg mandata. Franković je uzvratio tako što je rekao da je bivši gradonačelnik vođa vijećnice Vučković Matić, koji je u nasljeđe, kaže, ostavio mikroasfalt. Negdje na kraj mandata bivšeg gradonačelnika, onog prvog njegovog mandata, tadašnja gradska uprava se zadužila za 87 miliona. Sjetit ćete se projekata velikih koji su ostali u nasljeđe našim sugrađanima, poput mikroasfalta. Baštinimo svi taj mikroasfalt dan danas kad čistimo odvodnju i tako dalje. Predstavljeno je izvješće nakon rasprave vezano za kriterije o dodjeli POS stanova. Isti kriterij primjenjivat će se za sve stanove koji se budu izdavali po modelu Dubrovačkog POS-a, a vijećnici su imali priliku iznijeti svoje prijedloge. Maro Kristić istaknuo je kako može biti problematična cijena stana ukoliko ona nije odmah istaknuta, već je podložna procjeni sudskog vještaka za 10 godina, kad najmoprimac možda već postane kreditno nesposoban. Gradonačelnik je odgovorio kako je o tome razgovarao i s resornim ministrom te kako se pokušava naći najbolje rješenje. Natječaj bi trebao biti raspisan u studenome ove godine uz uvjet da gradski vijećnici na jednoj od sljedećih sjednica usvoji odluku.